Pozdravljam vas novinare, vas djelatnice, posebno vas pozdravljam srdačno. I jasno pozdravljam sve one zbog kojih mi ovdje jesmo, a nisu ovdje prisutni, naše buduće korisnike od ponedjeljka našeg drugog dijela programa za žene. Ovo radimo sami, naša udruga, općina, i tu imamo sad 8 zaposlenih, ide još jedan natječaj, nadamo se da ćemo vrlo brzo imati 10 i 40 osoba koja će biti u sistemu. U svakom slučaju da je najhumanije, jer ne makivate osobe sa svog ognjišta gdje su proveli cijeli život, gdje je okruženje koje oni poznaju, jer kad ih maknete u dom, oni vrlo brzo umiru. To je sigurno tako, a druga stvar, to je najjeftinije, jer dom je daleko skuplji nego što je ovaj program. Volim to raditi. Spremna sam pomoć u svakoj situaciji i drago mi je što je taj projekt prošao i što su me izabrali i zahvalna sam, tako da želim i dalje sudjelovati u svim poslovima i odazivati se na sve pozive. Želim i da opet nešto novo steknem, da to školovanje dalje, imam svoju osnovnu školu, tako da bi mi to isto pomoglo i pomaže mi, tako da, evo.